I dalje ostajemo uz proslave važnog dana u hrvatskoj povijesti. Ulazak Hrvatske u Evrosku uniju slavio se u Lepoglavite u općinama Cestica i Vinica. Republika Poljska lider je u privlađenju sredstava iz europskih fondova, a grad Lepoglava u Varaždinskoj županiji, ali i Hrvatskoj, s 11 realiziranih projekata. Istaknuto je na prijemu u gradskoj vječnici grada Lepoglave domaćini, čelni ljudi Lepoglave, saborski zastupnici Natalija Martinčević i Mario Havek, te zamjenik varaždinskog župana Alen Kišić, susreli su se sa visokim poljskim izaslanstvom, kojeg su predvodili zamjenici predsjednika Gornjeg i Donjeg doma parlamenta Republike Poljske. 2011. godine u Hrvatskoj je boravio predsjednik Poljskog senata kojom prilikom je uvidio kako je jedan od problema s kojima se Hrvatska susreće pred ulazak u Europsku uniju pitanje učinkovitosti korištenja sredstava iz europskih fondova. Varaždinska županija u Hrvatskoj predstavlja temelj za efikasno korištenje europskih sredstava, no kako bi se pomoglo i ostalima predloženo osnivanje foruma između poljskih pokrajina i hrvatskih županija sa svrhom razmjene iskustava. Do sad su održana dva takva sastanka, a za dva tjedna održat će se i treći, za koji pretpostavljam da će biti izuzetno važan, jer će Hrvatska i službeno biti članica Europske unije. Ja mislim da... Svjesni smo važnosti ovog trenutka za Hrvatsku i drago nam je što s vama možemo podijeliti radost zbog ulaska u Europsku uniju. Istaknuo bih izuzetno dobru suradnju na parlamentarnoj razini koja će se zasigurno i u budućnosti moći uspješno razvijati. Tijekom članstva u Europskoj uniji poljska sela su se značajno promijenila. Došlo je do specijalizacije u poljoprivrednoj proizvodnji, a od oko milijun i pol gospodarstava, njih oko milijun i dvijesto tisuća, koristi sredstva iz europskih fondova. Cene Znamo da su cijene hrane u Hrvatskoj relativno visoke, no uvjeren sam da će ulaskom Hrvatske u Europsku uniju i ukidnja carinskih prepreka cijene pasti i da će potrošači morati manje plaćati za hranu, a s druge strane poljoprivrednici uz pomoć europskih sredstava moći će povećati produktivnost svojih gospodarstava i na taj način profitirati. Susret je bio prilika i za razgovor o povisnim poveznicama grada Lepoglave i Republike Poljske. Naime, dosadašnja suradnja je višestruka, struka, prije svega na kulturnoj razini kroz bogatu povijest Pavlina. Oko kulture možemo govoriti i o našoj Lepoglavskoj čipki koja je nas je spojila sa gradom Bobovom u Poljskoj. Istovremeno na našem međunarodnom festivalu ove godine Republika Poljska će biti naš glavni gost. Na način da će prezentirati ne samo svoju čipku u Poljskoj, nego će i preko evo čestovanje njihovih kulturnih društava, a naravno jednog gastronomije, Poljske, još jedan predstaviti što Poljska može. Uspostavili smo i suradnju i mogućnosti razvoja u gospodarstvu, pre svega preko turizma. Mnogo posjetitelja imamo iz Poljske, turista i ovaj kraj zaista puno toga ni može pomoći. I ono što je isto bitno, uloskom Hrvatske u Europsku uniju, gdje je evo, ovaj dan, smo također počestveni i tom podrškom, možemo reći da nam se tvara prilika, a tu priliku moramo iskoristiti na način da koristimo fondove Europske unije. A Poljska je zaista zemlja primjer koja nam puno toga može pomoći u tom dijelu. Gosti iz Poljske u sklopu posjeta obišli su zgradu Lepoglavskog tkica koji je uređen upravo sredstvima iz europskih fondova. Crkvu bezgrešnog začeća Blažene Djevice Marije, Paulinski samostan i muzej Čipke. Program obilježavanja ulaska Hrvatske u Europsku uniju u Lepoglavi je nastavljen seoskim igrama, nastupima tamburaških orkestara, godišnjim koncertom Limene glazbe Lepoglava te velikim završnim koncertom Nene Belana i filmensa uz vatromet Šampanjac i Zdravicu.